Thank you.
Recebo meu Lord. Recebo meu Lord. Recebo meu Lord. Posso poder com meu Lord. Posso poder com meu Lord. Vava Vishne Prabhu. Smrťou
Zbrane je mi sud prebivati. Isus že jako prebivati jemu jestva veki. Večno imati je vjerestvo. Tem že i spasati va veki može. Pristupajućih čez nekog Bogu, prisnoživ si moliti za nas. Tako bo podobaše, da nam bil bi arhijerej, svet nezglobiv, neskvrman, otlučen od grešnih i višine bespi. I žene imati nuđe posvetnih, jako že jereji pređe o svojih greše žrtvi prinositi, potom že o ljudskih. Sebo stvori jedinoju, prinesam sebe Isu Krist Gospodna. Isusovo kraljevstvo za ovaj svijet. Tako sam
dao naziv ovom što ću sada govoriti. Jedna lijepa riječ, jedan lijepi citat iz Etiopije kaže da riječ koja ti može pomaže, ne možeš je ti sam sebe reći. Možeš reći samo kao autosugestiju koja ti donekle pomaže, ali prava pomoć ti dolazi od riječi koju mora netko drugi izgovoriti. Mi znamo što riječi znače u međusobnim našim odnosima. Jedna odgovarajuća izgovorena riječ u pravo vrijeme može te oduševiti, ohrabriti i vratiti ti onu potrebnu životnu snagu. Božja riječ je važna i spasonosna za nas. Ta Božja riječ se posadašnjuje u Isusu Kristu, u njegovim riječima, u njegovim djelima i u njegovim znakovima. U Isusovom životu pokazuje se Božja ljubav prema nama. Kada čovjek govori riječi ljubavi, onda je to velika stvar. Ali kada Bog kaže ja te volim, onda to znači da te voli usprkos svih tvojih lutanja, grijeha i nevjere. To je nama veličanstvena poruka koja nas umiruje i koja nas čini spokojnima. Tako nam dolazi Božja riječ od Isusu Kristu. Zato Isus kaže da je došlo na zemlju kraljevstvo Božje. To ne dolazi od ljudi, to dolazi od Boga. Isusova poruka o dolasku kraljevstva Božjeg je radi dobra ljudi. To je Isus pokazao na križu kada je izgovarao one poznate riječi: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Ove izgovorene riječi na križu prije smrti pokazuju tu spasonosnu ljubav Božju. Bog ljubi svoja stvorenja. To je kraljevstvo Božje. Da je došlo kraljevstvo Božje, izrečeno je to Božja riječ koja nas spašava. Isus zato šalje 72 učenika, o tome je bilo i sveto evanđelje. On šalje 72 učenika u sela i gradove gdje je sam trebao poći. Poslani su da navješćuju tu Božju riječ. Mi smo, tako reći, izaslanici koji navješćuju tu Božju spasonosnu riječ. Isus toga kaže svojim učenicima da su svjetlo svijeta. Svjetlo koje čovjek u sebi nosi, ono privlači druge ljude. A pravo, izvorno svjetlo jest Isus Krist. Pozvani učenici od Isusa Krista su bili i dvojica navjestitelja riječi Božije slavenskim narodima, a to su sveti Ćiril i sveti Metodije. Oni su iz Soluna, govorili su grčki, latinski, a također poznavali su i staroslavenski jezik. Slavenski narodi nisu tada imali svoju literaturu, stoga je sveti Ćiril prije nego je pošao u Moravsku, to je današnja Češka,
napisao novi alfabet i počeo je prevoditi svete knjige na staroslavenski jezik. Sveti Ćiril i Sveti Metodije su 868. godine došli u Moravsku. Propovjedanje i slavljenje bogoslužja na jeziku kojeg je narod razumio urodilo je velikim uspjehom, ali u isto vrijeme su bili optuženi u Rimu zbog navodnog krivovjerja. Nakon 3,5 godine djelovanja u Moravskoj, Ćiril i Metodije s nekolicinom učenika dali su se na put u Rim. Papa Hadrian II. Je priznao njihovu pravovjernost te potvrdio upotrebu staroslavenskog jezika u bogoslužju. Tako, u Rimskoj crkvi, pored latinskog jezika, staroslavenski jezik postaje lingua sacra, sveti jezik. A glagoljica uz latinicu postaje ravnopravna. Glagoljaško bogoslužje ili staroslavenska liturgija je dio hrvatske kulturne baštine i identiteta. Time je pokazano da je moguće pripadati sveopćoj katoličkoj crkvi, a opet biti i ostati svoj. Božja riječ koja se nama izgovara spasonosna je. Upoznajmo stoga Božju riječ, prihvatimo je i navijestimo je i drugima, kao što su to činili i radili 72 Isusova učenika i kao što su to činili i radili sveti Ćiril i sveti Metodije. Oh,
svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Thank you.
Jagalec Boží, se vremej kniha Mira, Gospod, my sam dostan, da ne vidiš podkov moj, na tabo vječi slovo, izveći će duša moja. Gospod, my sam dostan, da ne vidiš podkov moj, na tabo vječi slovo, izveći će duša moja. Gospod, my sam dostan, da ne vidiš podkov moj, na tabo vječi slovo, izveći će duša moja. Thank you.
Gospod s vami. I duhom tvojim. Idite, misa jest. Bogu Thank you.
ali evo, u ime Hrvatske katoličke zajednice Kristo Mili i u ime Hrvatsko-katoličko mladež zahvaljujemo veličanstvu Naglicu na prelijepu misu našega monsignora Bosvika na predivnu pripovijed, naš semenijončar Marko Foli na sve ovo, ovo je sve njegove kandele i križuri, to je sve njegova velika hvala. I obitelj Buljan na preglasno pjevanje i također zbor Svetonijem. I ovdje naših dečki koji su pomogli u sudjelovanje mise, Suzana Fanto i Hrvatski vjesnik, Niklas Milin i Daniel, koji je naš hrvatski semenijončar iz Sidneja, Chris Pasić koji isto pomogao mnogo, Barbara i Joj Luketić, Hrvatski radio Ponos Jure Dragović, Ana i David Kolembus, koji su nam dali poklon za naše veličanstvo Maglicu i veličanstvo Bosvika. Međana, evo. Evo, ovo je za vas. Znamo da nekada donesu puno babe hrane i sve, ali ovo je malo zdravije da vas, da ne trebate kuhati i također. To je za vas dvoje. I također samo da htjeli reći jednu malu priču od ovu misu. Prije možda 50 godina veličanstveni Maglica, kad je bio dijete ko ja, Ivan i ovi drugi dečki, on je otišao sa veličanstvom Kasićom u Clifton Hillu i služio ovu misu tada i Kasić je bio subđakom. I sada je to krasno da mi smo mogli sudjelovati u ovo s njim sada kao štećnik. I hvala opet također svima. I hvala isto veličanstvom Vedranu koji nije mogao biti ovdje za moći Svete Antonata i naši ovdje vidiš vitezovi Pitera, Svetega Petra i Pavla. Na njihove moći Svetega Petra i Pavla, hvala vam nevjerojatno. Just quickly in English for everyone. Thank you to everyone, I said the names already. To the Knights here who gave our wonderful relics, thank you. And to Geelong. And obviously you guys are, well, I'll explain, and, oh, so I forgot you two, sorry. And Father Dylan and Father Denton, who also come to join us today. To je dosta od mene, a hoće, ili ćeš mi ništa? Možemo još jednu marinsku pjesmu, bilo koju, ajde. Oh,